bili oni donatori što su mi poslali i bome muniri. Živim u mačniku, ja. Rudog jete. Živim sa čovjekom i sa sinom, nigdje mi ne radi sin. Da, povratnici da. Ovdje u Rudo. Povratnici Rudo me ovdje, eto. Pao je snijeg, ne pao mogu vozila doći. Ne mogu vozila doći, pao je snijeg. Eto. Sada ste odsječeni. Jes, imam samo kozu. Da, evo neka vam je sasjećen. Hvala studentima iz Beča koji su vas sjetili i poslali vam ovaj paket Hvala. Pomoći. Nadamo se da će ova donacija biti dostatna za ovo zimski period, yes. Dok malo ne otopli. Hvala, brate, i tebi Bogom hvala.